Svijet i crkva oprostili su se od velikog pape Benedikta XVI. Na trgu Svetog Petra sprovodnu misu predslavio je papa Franjo, uz koncelebraciju više od 120 kardinala, 400 biskupa i gotovo 4000 svećenika. U središtu papine homilije bio je evanđelski ulomak o dobrom razbojniku, koji je na kraju, unatoč svemu, ušao u raj. Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj. Poziv je program života koji tiho izgovara i želi oblikovati pastirovo srce poput lončara. Sve do onih istih osjećaja Isusa Krista, zahvalno predanje služenja Gospodinu i njegovu narodu koje proizlazi iz prihvaćanja potpuno besplatnoga dara. Pripadaš meni, pripadaš njima, govori Gospodin, šapči Gospodin. Ti si pod zaštitom mojih ruku. Ti si pod zaštitom mog srca. Ostani u ranama mojih ruku i daj mi svoje. Božja je podložnost i njegova blizina sposobna na predanje u krhke ruke njegovih učenika kako bi nahranio svoj narod i kako bi zajedno s narodom rekao uzmite i jedite, uzmite i pite. Ovo je tijelo moje koje se za vas predaje. Na samom kraju obraćanja papa je uputio snažnu i emotivnu poruku za svog prethodnika. Benedikte, vjerni zaručnikov prijatelju, neka tvoja radost bude savršena slušajući njegov glas za uvijek. Na kraju euharistijskog slavlja papa Franjo je predvodio molitvu preporuke i posljednji pozdrav. Međutim, najdirljiviji trenutak cijelog obreda bio je kada se papa Franjo, iako i sam ima zdravstvene probleme, prije nego što je lijes pape Benedikta XVI. Unesen u baziliku, zaustavio pred njim i pomolio. Među prisutnim klerom bili su i dvojica hrvatskih kardinala, Bozanić i Pulić, nadbiskupi Uzenić i Pulić, te biskupi Huzijak i Živković. Od državne delegacije prisutni su bili ministrica kulture i medija Koržinek Obuljen, te ministar vanjskih i europskih poslova Grlić Radman. Među brojnim hodočasnicima iz cijelog svijeta bilo je onih i iz Hrvatske. Zaista sam sretan što sam danas mogao biti ovdje na sprovodu pape Benedikta i mogu reći da je i ova sprovodna misa i sam sprovod bili su kao i život Benedikta XVI. To znači u jednostavnosti, ali i u dubokoj pobožnosti, sabranosti. Tako je i papa Benedikt kroz svoj život zračio upravo te karakteristike smirenost i dobrotu. Evo, te dvije karakteristike su bile za njega jako važne. Zato mi je drago, evo, da sam mogao biti danas ovdje, jer možda je povezano s njime to kad sam započeo službu generalnog definitora ovdje u Rimu, onda nas je papa Benedikt 2007. na kraju kapitula susreo i tada sam imao priliku osobno ga susresti, s njime razgovarati. On je bio oduševljen što sam ga pozdravio na njemačkom i što sam mu rekao da poznajem moju subraću u Njemačkoj. Evo, meni je jako drago što sam prije 30 godina bio ređen ovdje od pape Ivana Pavla II. A onda, kažem, posebno nakon toga imao sam prilike susresti Benedikta već kao kardinala, kasnije kao papu. I, kažem, uvijek je ostavljao na mene taj dojam dobrote. To je bio doista dobar čovjek, svet čovjek koji je zračio mir i sebe. I ono što je zanimljivo, nije nikada puno pričao, ali u njegovim očima, u njegovom susretu s njime se vidjelo da razumije čovjeka i da donosi tome čovjeku evo, tu Božju prisutnost, Božju ljubav. Evo, to je ono što me uvijek od njega iznenadilo i fasciniralo. Evo, možda je to nešto jako zanimljivo što mnogi ne znaju, da smo mi, Franjevci, konventualci, naš red,
od pape Klementa XIV. Službeni ispovjednici u Bazilici Svetoga Petra. Između ostalog i evo za nas Hrvate je bio uvijek jedan ispovjednik za hrvatski, slovenski, naravno talijanski i njemački. Nažalost, od prošlog mandata više nemamo penitencijera, ali to mjesto je još uvijek za nas otvoreno i evo ja kao novi provincijal trudim se sada pronaći novog penitencijera. Papa Benedikt mi znači jako puno. Samo dva mjeseca nakon što smo se moj suprug i ja vjenčali, mi smo došli na audijenciju ovdje u Rim i susreli se kao mladenci s papom Benediktom. To nam je bio prvi susret. Znali smo da je on nasljednik Ivana Pavla II. I to onaj u kojega je kao suradnika imao najviše povjerenja. Tako nam je i njegov izbor za papu bio velika radost i osjećali smo cijelo vrijeme veliko poštovanje prema njemu. On je jedna osoba koju možda nismo niti zaslužili, niti smo bili svjesni dovoljno koga smo imali za poglavara crkve, za pastira i oca. I sada kada ga više nema, sad zapravo počinjemo otkrivati značenje mnogih njegovih gesta, riječi, poruka. Također, njegov pohod Hrvatskoj 2011. godine za mene je bilo jedno veliko iskustvo i za našu obitelj, jer smo i sudjelovali u pripremi njegovog pohoda izravno. I naš sin Ivan Karol je tada imao 3 godine i snimao je džinglove za papin pohod, dječje pjesmice i učio je o crkvi, o Bogu, zapravo gledajući papu Benedikta. Velika Božja milost što smo mogli biti jako blizu, blizu oltara, blizu odra i ljesa sa svetim tijelom pape Benedikta. Na sprovodu Ivana Pavla II. Smo bili suprug i ja kao zaručnici, ali nismo stali na trg, toliko je bilo ljudi. Završili smo na Lateranu. Ovdje smo bili, Ivan i ja, jako, jako blizu. I na početku molitva krunice na latinskom jeziku je bilo nešto kao da smo stvarno da ispraćujemo njegovu dušu u raj. Došao sam zato što ja oduvijek sam htio prisustvovati papinom sprovodu, a to nisam uspio do sada jer je papa Ivan Pavao II. Umro 2005. a ja tada još nisam bio rođen. I zato što je meni papa Benedikt bio uzor, kao što je papa Ivan Pavao II. Bio uzor ljudima koji su tada živjeli u njegovo vrijeme. I evo, jako sam sretan zbog toga što sam došao i što sam zapravo bio jako blizu oltara, njegovog lijesa našeg sveca. I ne mogu ga nazvati svetim Benediktom XVI. Jer još nije proglašen svetim, ali nadam se da će uskoro i biti. Mnogi smatraju kako smrću Benedikta XVI. Završava jedna era kontinuiteta u katoličkoj crkvi, koja je započela još od vremena svetog pape Ivana Pavla II. Neki čak smatraju kako možda sa smrću pape Benedikta XVI. Dolazi svojemu kraju i sama zapadna kultura, koja je neodvojiva od kršćanstva.